Evo, što se novo događa u gradu Osijeku? Vidjeli smo jedan autić, kultura na kotačima, neka novost jest. Kultura i grad Osijek se oduvijek vole, a evo danas, kao što vidite, kultura u gradu Osijeku je na kotačima. Startamo večeras. Kultura na kotačima je zajednički projekt grada Osijeka i našeg kulturnog centra Osijek. Projekt kojim želimo ove dane uljepšati svim našim Osječankama i Osječanima, koji će jedan serijal kratkih kulturnih sadržaja moći pratiti sa svojih balkona, sa svojih prozora i na taj način živjeti kulturu u našem gradu, kulturu sa kotača u vrijeme korone. Drago nam je jer su se u ovaj projekt uključile i naše gradske kulturne ustanove, tako ćemo uživati u programima, mini programima Hrvatskog narodnog kazališta, Dječje kazalište Branka Mihaljevića u Osijeku, naših gradskih galerija Osijek i sa kratkim pričama naše gradske i sveučilišne knjižnice. Kultura na kotačima je projekt kojim se kao grad Osijek želimo sa kulturnim događajima zahvaliti svim našim sugrađankama i sugrađanima na strpljenju, na toleranciji i na pridržavanju svih mjera potrebe socijalnog distanciranja, u čemu smo, kao što vidimo i po rezultatima, iznimno uspješni. Stoga je u ime grada ovo zahvala građanima, a našim ustanovama u kulturi u gradu Osijek prilika da sa svojim programima, kulturnim programima i na ovaj način dođu do svoje publike. Večeras krećemo sa prvim programom, tako ćemo imati mini koncert upravo ovdje na Vijencu u našoj gradskoj četvrti Tvrđa. Nakon toga se selimo u Novi Grad, odnosno idemo na Sjenjak, gdje će svi uz pridržavanje socijalnog distanciranja sa svojih prozora, sa svojih balkona, moći uživati u koncertu Ivana Kovačevića, kojeg u našem gradu svi znamo kao našeg osječkog glazbenika Jimmy-a. Evo, kao što sam pitala i dogradonačelnicu, tko će sve točno sudjelovati? Čuli smo jednog izvođača koji je dobro poznat gradu Osijeku. Koji su drugi koji će sudjelovati? Znate li neki točan broj? I do kada će zapravo trajati ta kultura i naravno zabava i uživancija građana? Pa, projekt je tek počeo. Iz pozicije kulturnog centra ono što me najviše veseli je zapravo brzina i želja i angažman kojim su se sve ustanove uključile. Zaista je riječ o tome da nas je ova situacija nekako ujedinila, kao što do sad to u ovom intenzitetu nije bio slučaj. Svi su voljni sudjelovati, stvarno nije uopće bilo ni sekundu pitanje hoće li se i kod gradskih kulturnih institucija uključiti, i sa njihovih strana stalno dolaze prijedlozi. Tako da smo za sada se dogovorili oko ovog petodnevnog programa. Za početak idući tjedan ćemo nastaviti s nekim drugačijim i novim programima, pa ćemo neke osječke gradske četvrti posjetiti sa novim sadržajima idući tjedan, ali stvarno ćemo nastojati da što više i što veći dijelovi grada budu zastupljeni, pogotovo na mjesta gdje u zgradama žive ljudi koji nemaju dvorišta, koji imaju nešto teže uvjete i zapravo puno teže od ljudi koji žive u obiteljskim kućama, provode vrijeme u izolaciji. Osim toga, mene osobito veseli da se i policijska uprava Osječko-baranjska uključila, te će nam pomoći i pratiti nas u ovom projektu kako bi stvarno na pravi način komunicirali i provodili mjere socijalnog distanciranja, jer ne želimo da ovim projektom ugrozimo sve ovo što smo postigli u zadnjih mjesec dana, i pogotovo s obzirom na to da ovim putem građanima želimo na svemu tome i zahvaliti. Ovaj projekt namijenjen je za sve dobne skupine, dakle ne samo za odrasle, već i za djecu. Tako je, i upravo u tom smjeru su osmišljeni i sadržaji. Počinjemo sa koncertom Ivana Kovačevića Jimmy-a, ali nastavit ćemo u različitim kategorijama i ponudit ćemo ih različitoj publici u različitim kvartovima. Već sutra, u petak, nastupit će Red Roostersi u jednom suženom izdanju. Dakle, dva brata, Ljudevit i Josip, će napraviti jedan kratki koncert sa svojim programom. U subotu i nedjelju sa nama je na turneji osječkim gradskim četvrtima Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku, čija je opera pripremila jedan program koji se sastoji
tri velike arije, odnosno stavke opereta, tako da mislim da sa tim poznatim notama će stvarno razveseliti naše sugrađane, a u ponedjeljak Gradska i sveučilišna knjižnica će nas uvesti u jedan program poezije na brzaka, gdje ćemo zapravo i taj duh pisane riječi prenijeti u naše gradske četvrti. Ali u pripremi su i programi dječjeg kazališta, pričokaz, gdje će zapravo jedna kombinacija ispričane priče i kazališta u ovim neobičnim okolnostima se izvoditi također za djecu ispred njihovih zgrada. Oni će moći sudjelovati, pratiti to sa balkona, a uključit će se i Gradske galerije Osijek. Tako da ovo je samo početak, a puno programa koji su u pripremi nastavit će se od idućeg tjedna i sa nekim novim naslovima i sa nekim novim partnerima. Evo, dok ne saznamo što će biti novo idućeg tjedna, voljela bih pitati vezano za kulturu do kraja evo ove godine. Ja vjerujem da ste imali plan što će se sve održavati zbog ove situacije. Nije izgledno da znate točno datume, hoće li se to održati. Imate li kakav plan? Znate li nešto više za kulturu u gradu Osijeku u ostatku 2020. godine? Pa ono što mi sad trenutno znamo je da ćemo morati biti spremni ove godine reagirati jako brzo. I ovaj projekt je jedna takva reakcija. Treba stvari promatrati u kontekstu, doslovno čak i dnevnom i tjednom kontekstu, ne toliko dugoročno, ali ono što sam primijetio, što je stvar i u našoj instituciji, ali i u drugim institucijama, da sve kolege i svi umjetnici grada Osijeka zapravo promišljaju paralelno na nekoliko razina. Mi se pripremamo za više opcija, željni smo i spremni reagirati ovisno o okolnostima vrlo brzo, tako da što više, odnosno maksimum mogućega, stvarno građanima Osijeka i pružimo i da na taj način zapravo damo i moguć obol koje kulturne ustanove mogu dati u ovakvim okolnostima.